Očuvana priroda preduvjet je kvalitete života na zemlji, poručuju znanstvenici koji su se po 13. put okupili na simpoziju kako bi predstavili postignuća provedenih istraživanja i projektnih aktivnosti u Kopačkom ritu. Gotovo isto kao i prošle godine, 80-ak pristiglih radova. Kada govorimo o svih 13 godina, to je preko 600 pristiglih radova. Ono što je značajno istaknuti za ovogodišnji simpozij, dakle da uporedo sa simpozijem imamo i nadzorni odbor rezervata biosfere 5 europskih zemalja, dakle rezervat biosfera Mura, Drava, Dunav. Ono što je značajno istaknuti, dakle da je Hrvatska preuzela presjedanje i da će najvjerojatnije taj rotirajući ured, kada govorimo o presjedanju, biti upravo u Kopačkom ritu. I to nas jako veseli, čast nam je, a nastojat ćemo dakle da ta priča u budućnosti bude i kontinuitet, da možda i nakon tog rotirajućeg dijela, da možda ured i ostane. Cilj je dvodnevnog simpozija promocija tema koje su važne za zaštitu prirode i Kopačkog rita, prije svega kako u budućnosti čuvati ovaj prostor i kako ga održivo koristiti. Mislim da ne treba posebno govoriti i isticati važnost ovakvih područja kao što je Kopački rit. Vidjeli smo to unazad nekoliko dana, kada je evo i visoki vodni val prijetio ovom području. Ovakve retencije korisne su ne samo evo i za živi svijet, životinski svijet, već evo i za domicilno stanovništvo. Nadam se da će evo i ovaj simpozij, a i ovaj sastanak nadzornog, odnosno upravljačkog odbora, proteći u redu i da će evo biti određenih konkretnih kvalitetnih odluka. Iznimno mi je drago da je grad Osijek pokrovitelj ovog danas skupa, a mogu reći da naši sugrađani imaju izuzetno veliku privilegiju što žive uz ovako jedan biser prirodni zaštićeni kao što je to Kopački rit, pa mi je stoga evo drago da se po 13. puta ovdje u gradu Osijeku održava skup o Kopačkom ritu, o njegovoj ekologiji, zaštiti, njegove bioraznolikosti. U sklopu skupa potpisan je i sporazum između javne ustanove Park prirode Kopački rit, sveučilišta i županije o suradnji na projektu Budi u prirodi. Ideja je da za osnovnu ulaznicu u Park prirode Kopački rit, koja je 2 eura, svi studenti sveučilišta mogu tijekom cijele godine dolaziti u Park prirode Kopački rit, dakle biciklirat, šetat, trčat, a ono na što se obvezuje sam Kopački rit, da će u tih 30.000 eura vrijednosti organizirati tokom cijele akademske godine razne radionice, dakle govorimo o prije svega sportskim aktivnostima, govorimo o raznim radionicama, govorimo o zaista svim onim temama koji se vežu i na mentalno zdravlje mladih i naravno prije svega da mlade još bolje upoznamo sa vrijednostima koje su nam nadomak u urbanoj sredini i da ih upoznamo sa svime onime što je bitno, a kada govorimo o zaštiti prirode i da je sačuvamo zaista za buduće generacije, jer to je preduvjet kvaliteti života svih nas. Važno je mi potaknuti mlade na boravak u prirodi, bavljenju sportom, a isto tako naš Kopački rit kao naša Amazona i turistički najprivlačniji dio naše županije, jednostavno upoznati mlade ljude što se to događa u Kopačkom ritu, kako živi Kopački rit, kako je stanje flore i faune i sve ono što Kopački rit nudi. Ovo je jedan od nastojanja Osječkog sveučilišta da studentima pružimo nešto više osim kvalitetne nastave. Oni jesu tu ponajprije da studiraju, ali pored samog studija postoji čitav niz znanja, vještina, emocija, ako ćete na kraju, koje studenti trebaju prigrliti. Jedan od bitnih je razumijevanje svoje okoline, shvaćanje da je priroda nešto što nudi zdravlje, ali istovremeno i najvažniji resurs Republike Hrvatske. Troškove provedbe projekta s po 15.000 eura financiraju sveučilište i županija, javna ustanova Park prirode Kopački rit pokriva organizacijski dio.